Na slici su nacrtani grafovi f od x i g od x, funkcije f od x i g od x. Jel? Ovo su grafovi kvadratne funkcije, bitno ili nije. A ovdje imamo pet pitanja. Dakle, idemo. Očitaj vrijednosti za f od 1 i g od minus 3. To u stvari moramo naći točku f od 1, to znači da je x i 1. Trebamo naći točku koja ima koordinatu x koordinatu 1. Znači ovdje je 1. Tražimo na f od x, znači spuštamo se dole. I to je tu. E sad, kako ćemo mi to očitati? Kaže na jednu decimalu. Ja bih rekao da je ovo recimo minus 2,6 ili 2,7 po y osi. Dakle, pisat ćemo ovdje f od 1 je, to je u stvari točka, 1 minus 2,6 i f od 1 je minus 2,6. Dakle, to je ta vrijednost. G od minus 3. Ovdje je minus 3, ovo je graf funkcije g od x. Znači, g od minus 3 će biti ovdje. To je točka minus 3, minus 3 i po y ćemo reći minus 1,4. To bi ja rekao. Dakle, to je, točka je minus 3, zarez minus 1,4. Znači, f od minus 3 je minus 1,4. To kažem ja, a sad da li je to točno, to je malo ovak odokativno. Dakle, tu sam nalupao par greški u ovom zadatku, pa idemo to popraviti. Znači, ovdje je, kad je g od minus 3, to smo rekli, g od minus 3, to je ovo tu, točka je minus 3, minus 1,4. Ali pisat ćemo g od minus 3, a ne kako sam ja napisao f od minus 3, jednako je minus 1,4. I to vam je ispravno rješenje za ovo. To morate mjeriti, to bi trebalo ići na puno više, poveća sliku pa vidjeti sa ovaj milimetarski papir i tako dalje, ali to je to. Idemo dalje, drugi zadatak. Za koje x vrijednost f od x je jednako g od x? To znači, u stvari, u kojim točkama se sjeku ove dvije funkcije, to nas pita. Ali pitane s x koordinatu tih točaka. Dakle, ove dvije funkcije se sjeku u ovoj točci i u ovoj točci. Ova prva točka je minus 2, 0, to lako očitamo s grafa, a i ovu ćemo lako očitati, ta točka je 3, 1, jel? 3 po x, 1 po y. E sad, za koji x vrijedi, znači ovo po 2, to su nam x-ovi, x1 je minus 2, tad je f od x jednaka g od x i x2 je 3 i u toj točci, znači x je 3, opet se grafovi sjeku i to je to. To nam je rješenje ovog drugog zadatka. Jel? Nadam se da vam je. Idemo dalje, treći zadatak sad rješavamo. Za koji x vrijedi f od x je 0? To su, treba odrediti 0 točke. Ovo je f od x crvena, znači po treći, prva 0 točka, x1 je minus 2. Za x je minus 2, graf sjeće x os. To je 0 točka. Ta točka je, ima koordinate minus 2, 0, a u stvari pišemo samo x koordinatu te točke. Ovo je druga točka ili druga 0 točka. Druga točka u kojoj graf sjeće os x, njene koordinate su recimo 2,6 ili 2,6,0. Dakle, ovdje ćemo napisati druga 0 točka je 2,6 i to je to. Za treći zadatak. Četvrti zadatak. Za koje x vrijedi g od x je 0? Znači, opet sad nađemo 0 točke za g od x. Prva 0 točka je zajednička, znači x1 je minus 2, a druga 0 točka ima koordinate 4, 0. Znači, x2 je 4. I to su vam te dve 0 točke za koje je g od x jednako 0. I ostalo nam je peto pitanje. Za koje
x vrijedi f od x je minus 1. Dakle, minus 1, tu je minus 1, treba nacrtati pravac y je minus, znači crtamo pravac y je minus 1, to je u stvari vodoravna, pravac koji ide vodoravno, minus 1, znači to je tu i ovdje. Znači to je to, ovdje će biti x1 je otprilike 2,8, minus 2.8, a x2 je, koje je bilo, 4,6, otprilike 4,7 je 4.6. I to je to što bi ja rekao, sad ćemo vidjeti da li sam točno napisao. Dakle, ovo sam vam riješio varijantu, ali sa g od x, a nas pita za f od x. Znači ovo je 5a, a ovo je pravi 5. Znači ovo da vas pita g od x, to su vam rješenja za g od x, a pravo rješenje za 5 kad je y je minus 1 i di on sjeće graf ovaj crveni, jel? Znači on sjeće u ovoj točci i u ovoj točci x koordinata je minus 1,5, x1 je minus 1,5, a x2 je, kada smo rekli, 2,2 je 2.2. To kaže ovdje približno s točnošću od jedne decimale. To bi trebalo povećati, pa ovako, to ukucate iz tog GeoGebra ako možete, ali morate odrediti jednadžbu ovog grafa. Imate dvije točke, trebate znati tamo, učili ste to u prethodnom poglavlju. I to je to za ovaj zadatak. 100% su točna rješenja. I to je to out and over.